Omiljeni događaj svih zaljubljenika u čitanje Buktiga, međunarodni festival pročitanih knjiga u organizaciji Gradske knjižnice Poreč, ove će se godine održati po 14. put i to od 8. do 11. rujna. Misija ovog festivala je okupljati namjerne i nenamjerne prolaznike u starogradskoj porečkoj jezgri, ljubitelje dobrog štiva te uz prodaju rabljenih knjiga koje knjižnici daruju građani, promovirati najnovija izdanja književne scene. Program nam je predstavila knjižničarka Porečke knjižnice Zorana Geržinić. Festival započinje u srijedu na Međunarodni dan pismenosti u 10 sati otvaranjem Buktižina u parku Matije Gubca, sajma pročitanih knjiga, kada će svi ljubitelji pisane riječi moći kupiti knjige po simboličnoj cijeni. Sajam će biti otvoren svakodnevno od 10 do 19 sati, a bogatu ponudu rabljenih knjiga upotpunit će i zanimljiva ponuda antikvarijata. Dolaze nam Nova stvarnost iz Zagreba, Mali neboder iz Rijeke, te slovenski antikvarijati Glavan iz Ljubljane i Libris iz Kopra. Istog dana u 10 sati Gradska knjižnica Poreč otvorit će web Buktižin, na kojem će korisnici imati priliku razgledati dio ponude rabljenih knjiga te ih kupiti po simboličnoj cijeni od 10 kuna. U četvrtak u parku Matije Gubca najmlađe će zasigurno oduševiti književno druženje sa spisateljicom Nikolinom Manojlović-Vračar, koja će predstaviti svoju slikovnicu Oblak u žutom kaputu. Istoga dana, znači četvrtak u 19 sati, u Gradskoj knjižnici Poreč bit će upriličena svečana dodjela nagrade Buktiga pisateljici Marini Vučić za njezin roman 50 cigareta za Elenu u frakturinom izdanju. Ovogodišnjoj dobitnici bit će uručeno priznanje, znači primjerak najčitanije knjige u Narodnim knjižnicama Istarske županije, koja je u duhu festivala rabljena i spisana u srcima samih čitatelja, korisnika i srpskih narodnih knjižnica. Petak i subota prepuni su bogatim programima i razgovorima s autorima, a sve završava u subotu u 19 sati predstavljanjem knjige o Gabi s potpisom vrsnog producenta i glazbenog urednika Siniše Škarice. Sve su to dobri razlozi da posjetite starogradsku porečku jezgru u vrijeme Buktige, da razgledate ponudu i odaberete svoje naslove. Detaljni program moguće je pronaći na mrežnim stranicama knjižnice Poreč.